Hrvatska poljoprivredna komora provodi projekt ZPP za tebe, koji je sufinanciran od strane Europske komisije. Projekt je odobren iz natječaja komisije potpora mjerama informiranja koje se odnose na zajedničku poljoprivrednu politiku za 2018. godinu. Cilj je projekta informirati mlade i poljoprivredne proizvođače, ali i širu javnost o zajedničkoj poljoprivrednoj politici Europske unije, o programima i mjerama koje se provode, te načinu kako Europska komisija kreira svoje poljoprivredne politike. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Jareš jedan je od uspješnih projekata financiranih iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. godine, koje je Vijeće za odabir projekata u sastavu predstavnika iz Ministarstva poljoprivrede, Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu te Hrvatske poljoprivredne komore odabralo za predstavljanje. Bavimo se dakle proizvodnjom hrane za životinje. Također evo sav podmladak ostavljamo za rasplod. Proizvodimo vlastito mlijeko i imamo preradu dakle na našem OPG-u, što znači da sve mlijeko preradimo u našoj maloj mini sirani. Obrađujemo 40 jutara zemlje. Svu hranu za naše životinje znači proizvedemo sami i ne hranimo životinje sa industrijskim smjesama. Samim time i u preradi ne koristimo se kemijskim dodacima, proizvodi se na tradicijski način, kako se i nekad radilo, posebno svježi sir koji se 100 godina zaista radi po istoj recepturi. OPG koji postoji već 25 godina, zadnjih 10 godina fokusirao se na razvoj vlastite mini sirane, prve u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Vrijednost njihovih projekata prepoznata je i od strane europskih fondova. Naime, OPG Jareš aplicirao je na 2 mjere, 4.1.1 potpora ulaganja u poljoprivredna gospodarstva, operacija restrukturiranje, modernizacija i povećanje konkurentnosti poljoprivrednih gospodarstava, te na mjeru 4.1.2 zbrinjavanje, rukovanje i korištenje stajskog gnojiva u cilju smanjenja štetnog utjecaja na okoliš. Tako su za prvu mjeru dobili bespovratno nešto manje od 120.000 kuna. Na drugoj su pak mjeri bespovratno povukli više od 300.000 kuna. Novce smo utrošili za dostavno vozilo koje će nam omogućiti da imamo sljedivost proizvoda, kvalitetu do krajnjeg potrošača. Znači možemo ispoštivati ujedno HASAP. Druga stvar što smo išli isto također na dobrobit životinja, da aplicirali smo u toj mjeri gumene prostirke koje omogućavaju kravama udobnije smještaj u štali i nema klizanja. Treća stvar koju smo aplicirali je bio agregat za struju, pošto smo mi na selu dosta smo daleko od većih gradova. Dolazi do nestanka električne energije gdje u našoj proizvodnji prvenstveno kod muže, a također i u preradi nam je potreban agregat ukoliko dođe do nestanka električne energije. Aplicirali smo na mjeru i u kojoj smo dobili znači ovaj kombi u koji smo naknadno ugradili Thermo-King, što je isto bilo uključeno i to nam stvarno jako puno pomaže jer se sačuvava taj hladni lanac pri prodaji, što utječe i na kvalitetu i na kakvoću naših proizvoda i također nam je znatno lakše ovako čuvati ih. Također nam je kombi pomagao u tom pogledu što zbog količine robe koju vozimo na gradske tržnice Daruvar i Pakrac, sada možemo samo u jednom navratu otići, a ne sa 2 osobna automobila kako je to bilo prije. Također sva roba koja ostane, koju eventualno ne prodajemo na našim tržnicama, se vraća i to hladna na naš OPG i ispravne kakvoće za daljnju prodaju. Zahvaljujući sredstvima iz europskih fondova, obitelj Jareš unaprijedila je svoje poslovanje i napravila još jedan korak bliže svom cilju, bavljenju agroturizmom. A za pomoć kod privlačenja turista i daljnji razvoj svog gospodarstva, kažu, definitivno će se ponovno okrenuti europskim fondovima.